Ja ne znam koji ja idem. Koji su danas došli, Igor Mladinović, direktor agencije HEARTH, oni će vam evo, kasnije ovoga, ukratko isto pozdraviti i reći par riječi. Ja ću uvodno čisto o ovoj kampanji, kako je do nje došlo. A kampanja HAPPYCENTAR zapravo nastala je kao na neki način ideja da, s obzirom da smo kao izviđači najveća organizacija za djecu i mlade, da pomognemo zapravo onima najmlađima koji su možda na neki način i najviše trauma proživjeli kroz ovo. Organizirali smo što kroz naše partnerske institucije, što kroz naše izviđačke udruge, HAPPYCENTARe u preko 30 gradova Hrvatske. Dakle, skupljali smo svo ovo vrijeme nove igračke, naglašavam nove, jer nam je želja bila da djeci poklonimo zapravo nove igračke. Znači, u preko 30 gradova s institucijama, tako da zahvaljujemo se svima koji su na ovaj način participirali, koji su pomogli da, evo, sva djeca na neki način dobiju te poklone, i zapravo smo se odlučili da je možda ovo predblagdansko vrijeme za to najbolje. Skupljeno je do sada preko 5000 raznih novih igračaka i druge opreme za djecu i mlade. Mi smo od toga, evo, naši volonteri su zaista neumorno zadnjih tjedana i mjeseci, da tako kažem, pakirali, sortirali, tako da preko 1500 paketa je do sada. Jako drago da je ta nekakva naš mali doprinos kreativni doprinio da sad imamo tone i tone igračaka za djecu koja to stvarno zaslužuje. Hvala i hvala izviđačima što su nam dali priliku da u biti budemo. Djeca, naša djeca i pezinska i općenito, jedna su od najosjetljivijih skupina i kao takvi su u potresu i neposredno nakon potresa zapravo prošli teške traume. Velika većina djece je s majkama napustila ovo područje nakon potresa dok su bili ovi jači potresi. Međutim, na sreću, usuđujem se reći, se ipak većina njih vratila. Evo ove igračke simbolično zapravo neka izliječe sve te njihove traume koje su prošli i mi smo u gradu Petrinje prepoznali potencijal u djeci i njihovim roditeljima kako bi ih zadržali na području. Okay. Bilo dobro. Super. Jer nema što.